dobar vam dan, dobrodošli u još jednu demokraciju. Danas nastavljamo upravo tamo gdje smo i jučer stali, ne zato što smo mi željeli, nego očito su evo drugi imali potrebe. I evo mene ponovno, poštovani gledatelji, dobro mi došli u još jednu demokraciju. Ne, niti malo nije smiješno ono o čemu ćemo danas razgovarati. Zapravo nadovezujemo se na jučerašnju priču. Dobro, znate svi koji ste bili uz nas u jučerašnjem terminu od 17 do 18 sati 30 minuta. Razgovarali smo o Predragu Mišiću, njegovom gostovanju kod čuvenog novinara Aleksandra Stankovića. Ono što je bit cijele te priče je to kako je ovaj, ja ću ga nazvati veliki novinar, pokušavao nagovoriti i izvući iz Predraga Mišića riječ kako je u Hrvatskoj vođen građanski rat. To se nije dogodilo, ali evo sve smo drugo mi zabilježili i način na koji se evo ponašao voditelj. E sad, ne bi to bilo prvi put Stankoviću, ukoliko smo puta zapravo evo mi već onako usput rečeno prokomentirali neku njegovu emisiju eventualnog gosta i onako to prolazi samo po sebi, ali ono, ako se dirne u domovinu, ako se dirne u našu svetinju, onda je to već nešto sasvim drugo. Danas imamo i poseban razlog za to. Naime, danas obilježava i Svjetski dan televizije, pa evo čestitke svim kolegama novinarima, svima onima koji se tako osjećaju, svima onima koji svoj posao uistinu sa srcem i dušom rade i obavljaju, a posebice svima onima koji evo, tu cijelu priču još više upotpunjuju svojim domoljubljem. Pa evo, drage kolege, čestitke od srca. Ne znam hoće li se Aleksandar Stanković pronaći u tome, jer po svemu sudeći apsolutno ništa nije napravio kako bi istaknuo sve ono što je dobro u Hrvata. E, tako to nije bilo niti protekle nedjelje. I sada mi bi se tu nekako zaustavili, pokušali otpratiti što će se dogoditi sa Aleksandrom Stankovićem, hoće li konačno biti sankcioniran za sve ono što je izgovorio u nedjelju. I evo kažem, to bi mi onako sve skupa popratili da ova cijela priča nema svoj nastavak. Naime, Predrag Mišić dobio je evo jednu zastrašujuću poruku. Ja ću to sada vama ukratko pročitati. Pokušat ću, potrudit ću se zapravo, s obzirom da je to na ćirilici. Evo, vježbala sam malo prije no što je započela ova naša emisija. Mislim kako će mi to tečno ići. Ovako ću, moram dakle samo od početka krenuti. Dakle, poruka koju je dobio Mišić dolazi iz Mitrovice, ona ovako glasi: Predraže Mišiću Peđa, žao mi je što jedan čovjek kao ti nosi prezime slavnog srpskog vojvode Živojina Mišića, žao mi je što tvog rođenog brata, časnog čovjeka Srbina koji danas živi u Srbiji, verujem da u njemu danas i svih ovih godina bilo najteže kada vidi kakvog je izdajničkog smrada nazivao svojim bratom rođenim svojom krvlju, i pitam se kako imaš dostojanstva, smradino jedna, da se nazivaš Srbinom, jer ti nisi to gnjido jedna. Vidim da si vernik takozvane Hrvatske pravoslavne crkve, ustaškog propalog projekta iz doba NDH-azije, sa tim i takvim kvazi sektašima i vladikama voliš da se fotografišeš. Ja ti obećavam, gnjido jedna, da nikada na srpsko tlo nećeš kročiti, to ti dajem reč, spodobo jedna. U nastavku PS pozdravljaju te čuvari iz Sremske Mitrovice sa nadom da ćete opet ugostiti. Evo, ja moram se ispričati zbog ne baš pročitano kako to spada, ali nadam se da ste poruku shvatili. Dakle, Predrag je dobio
Evo jedno ovako pismo, ja se nadam kako ćemo ga uspjeti tijekom emisije čuti kako bi nam i on to prokomentirao. Uglavnom, dakle, ova cijela priča ima jedan nastavak. E sad, nisu se samo oni oglasili. Evo, mogli smo zapravo do sada čuti kako, evo sve naravno kroz medije, kako je puno reakcija bilo na ovu cijelu priču, na gostovanje branitelja Mišića u toj emisiji. I naravno, komentari se apsolutno ne smiruju. Naime, oglasila se i koordinacija branitelja Domovinskog rata iz grada Kaštela. Svi su redom šokirani načinom na koji je vođena emisija. Podsjetimo, dakle, to sve što se događalo. Aleksandar Stanković pitao je što im je zasmetalo u izjavi Aleksandra Vulina u tome da se u Hrvatskoj vodio građanski rat. E sad, Mišić je rekao kako se nije radilo ni o kakvom građanskom ratu, nego o agresiji JNA. Onda imamo još jednu izjavu koju smo pronašli u današnjim portalima, oglasila se Jadranka Kosor. Oglasila se Jadranka Kosor i to ću vam pročitati. Mislim da ćemo to kroz našu današnju emisiju moći onako vidjeti u nekakvoj pozadini iza mene. Pa ću biti evo i sada vrlo kratka. Puno vam pričam sada na početku, ali želim vas evo što bolje zapravo uputiti u cijelu priču. Naime, gostovanje Mišića je evo izazvalo i Jadranku Kosor, koja se osvrnila na Peđinu izjavu kako bi on radije radio nego primao mirovinu. Pa kaže, gospodin Gosko Stanković sa braniteljskom mirovinom od oko 7.500 kuna se ne žali. Ne, se žali zbog mirovine. Radije bi radio, kao da ga je itko spriječio da se zaposli i da ne živi od mirovine. Ali da im je oteto 10% od mirovine prije par godina, da, ustvrdila je Kosor na Twitteru. Pa Kosor očito ne zna ili nema pojma o tome što se sve događalo Predragu Mišiću i kakvi su njegovi nalazi, na temelju čega je dobio tu mirovinu kakvu je i nema pojma kako čovjek zapravo više nije radno sposoban. Nema pojma, ali zato može pisati o svemu što je se prohtije. Postala je poznata twitterašica. Poznato nam je dakle sve ono što je činila. Razno razne nepravde naravno su se također iznjedrile za vrijeme njene vladavine. Podsjećam, ona je, čini mi se, pričuvni brigadir po činu. Evo, to isto želim napomenuti. Pa ne znam, evo, hoće li ova priča imati nekakav nastavak. Pa sada na 064-530-200 možete nam se javiti. Naravno, želimo čuti nastavak ove priče. Što mislite o svemu tome? Pitanje ćete također imati evo, za nekoliko trenutaka na vašim malim ekranima, ali pitanje je također evo, kako komentirate zapravo i ovu poruku koju je Mišić dobio iz Mitrovice, na koji način se obraćaju, jesu li to baš onako nekakve poruke mira i poruke ljubavi. Onda se moram vratiti na onu priču o tome kada će zapravo procvjetati nekako primjerje između Hrvata i Srba i koliko tu vode mora proteći. No dobro, ostavit ćemo to za nešto poslije. Moram provjeriti u ovome trenutku imamo li nekog na telefonu. Mislim kako imamo. Halo. Pa ćemo se vrlo brzo pridružiti. Halo, dobro mi došli. Što vam šalju pozdrave. Prvo da vas oslovim, poštovana voditeljice, pozdrav s Trpinjske ceste. Hvala vam lijepa. Kada ste rekli da niste interpretirali, odnosno pročitali na ćirilici kako to bi trebalo pročitati, možda bi bio neko ljubazan pa znam to lijepo i pročitao. No, međutim, nije to sad pitanje čitanja, već je pitanje samog merituma. I gospodina Peđe iz Sremske Mitrovice, kada su već kod Sremske Mitrovice, ja sam nedavno spominjao kako će poći jednom spisak koji će doći na kraju kraja našoj hrvatskoj vladi, a u njemu će biti u sve ostalo da im platimo troškove za logore, logorovanje, da im platimo za banjanje u vojnu istražnom Nišu, da im platimo specijalno vaspitanje u kazneno popravnom domu Sremska Mitrovica, koja je sad akcent. Kako i na koji način
može neko reći, moguće da je to ne samo jedan, već mnogi oni koji su nas kroz špalir dočekali iz vojnog istražnog zatvora, mene su dočekali, nažalost, u deki moje prijatelje. Ali su zato i oni u deki, a oni pogotovo hodajući dobili ono što i danas pamte. Gospodin Peđa Matić, Bože Mišić, kada spominju Vojdu Mišića, onda bi trebali znati da je taj gospodin Peđa Mišić dao sve za domovinu. Jer on svoju domovinu smatra hrvatskom domovinom i svojom državom. Oni koji misle da je onaj intervju koji je on dao na javnoj pod navodnike televiziji pucanju prazno, ja ih uvjeravam da nije točno. Oni su promašili sridu. Jer ja ne znam ko je bio 19. studenoga gost, a ko je bio moderator. Takav kao što je Peđa i takav vokabular skoro nisam čuo od čovjeka hrvatskog branitelja za koje sam nedavno rekao da smo obilježeni. Kada kažem obilježeni, onda mislim da smo prolupali od navodnike, jer nas se tako percipiralo u društvu ovih zadnjih 15 godina. Što se tiče Jadranke, partizanke, brigadirke Hrvatske vojske, pa trebali bi se sjetiti ona osobno da je uzela 3,4. Otela nam je, nije nam uzela, a što je otela, to je prokleto. Pa pozdravljaju ga, između ostaloga, i oni koji nas i tekako pod navodnik podržavaju hrvatske branitelje, nisu mi sada ti u fokusu. Mene interesiraju temeljne vrijednosti ove države. To su oni koji leže na memorijalnom groblju žrtava iz Domovinskog rata. Oni traže pravdu, oni traže ono što svaki čovjek ima na to pravo. Istina se zna, jedna je jedina i ne može biti druga. Ako Jadranka misli biti i dalje sukreatorica hrvatske politike, a biti takav komentator i sada mijenjati stavove, bila je na čelu hrvatske vlade. Kako je došlo na čelo hrvatske vlade, nek si sama postavi pitanje. Mi dobro znamo, cijela hrvatska javnost dobro zna kako je ona došla i na koji način i ko je postavio tamo. U sve to završavam. Nije nama uzeto 10%, već nam je oteto. Ali ne spominje partizanka Jadranka da su partizanima, kada su došli na vlast, stranka državne propasti i stranka demagoške prošlosti digla 30% bez našeg znanja, a nama su rekli, pa da, hrvatski branitelji će se odreći 10%, jer oni dobro znaju u kakvom je stanju država prihvaćena, odnosno gospodari prstena i vladari Hrvatske, poglavito zadnje 4 godine, kada je slučajni premijer rekao, pa eto, dogodilo vam slučajno Hrvatsko. Njemu se dogodila, a nama se dogodio što? Genocid, urbocid, kulturocid i sve dalje da ne nabrajam. Nama se dogodila Ovčara i dogodio se Lovac, selo u kojem je ubijeno 86 nevinih Hrvata. Nama se dogodila i druga najveća masovna grobnica na koju mislim to je Lovac. Pozdrav Srpinske. Još jednom želim gospodin Peđi Mišiću dobro zdravlje na humanitarnom planu, napredak, a u političkom i za svaki nas, Hrvata i svih ostali, dobrobit, politički angažman, što uspješniji i sretniji. Pozdrav Trpinski, Bog.
Hvala vam najljepše na vašem današnjem javljanju. Ajmo poslušati odmah sljedećeg gledatelja. Ko je sada s nama u programu? Slušamo vas. Lijepi pozdrav iz Južne Hrvatske, Tatjana. Anđelko, svako dobro vam želim. Slušamo vas. Evo, pozdravljam vas, vaše kolege i kolegice, vinkovačku obitelj, sve česte i poštene Hrvate, a posebni pozdrav Peđi Mišiću. Vidio sam čovjeka, nisam ga upoznao, a volio bi ga upoznati. Da je onaki ljudi bilo, kao što je Peđa, ne bi bilo krvopolića ni sa jedne ni sa druge strane, ali većinom u Hrvatskoj i na hrvatskom teritoriju. Znači, gospodine Mišiću, budi ponosan. Da je bilo takvi ljudi, da su mislili kao što si ti mislio, sigurno da ne bi došlo do ovoga da čega je došlo. Žalosno je da iz Srbije poručuju takve pozdrave mu šalju. Pa nek se srame sami sebe šta su napravili. Oni su zakovali u čitavo proliće koje se dogodilo u Vukovaru, na Ovčarina, pa ne znam, po čitavoj Hrvatskoj. Žalosno je da su i srpske majke plakale za svojom djecom radi ljudi koji se ponašaju kao što se taj gospodin javio iz, ne znam sad ne od kuda. Žalosno je da taki ne promišljaju svojom glavom šta dolazi poslije toj riječi. Znači, ne valja nikomu pritit, ne valja nikoga napadati, a svak je dostojan da brani svoj dom. Zato još jednom digni, gospodine Mišiću, glavu visoko, ti si samo branio svoju domovinu. Ali kažem još uvijek, da je bilo takvi ljudi, sigurno ne bi došlo od ovoga do čega je došlo, da je ostalo puno majki bez svojih sinova, bez svojih obitelji i bez svega. Zato budi ponosan ono što si bio i budi uvijek iskren i pošten čovjek na ovoj kugli zemaljskoj. Eto, još jednom, draga Tatjana, mora će puno ljudi zvati, ne znam o čemu reka. Samo bi reka što se tiče iseljavanja naših mladi. Evo, gledao sam Škabrnju gdje je napaljen pokolj, ali nisam vidio nijednog čovjeka da plače da mu se dijete mora seliti. Najviše je mentalitet tamo ljudi, da se najviše djece rađa. Znači, mi Hrvati trebamo shvatiti da imamo svoju državu, da možemo raditi u njoj, da možemo živjeti. Ja to poručujem mladima. Oni nisu okusili tuđinski kruv, tuđe majke kruv, ja sam ga okusio. Zato i molim, neka ostanu u Hrvatskoj. Ima posla ko će raditi i može živjeti u njoj. Ja ne kažem da je med i mlijeko, ali može se živjeti i sigurno će biti zadovoljeni nego gdje odu. Još jedno lijepi pozdrav Vinkovačkoj televiziji, svim čestim Hrvatima. Živjela nam Hrvatska vječno i za dom spremni, bit ćemo uvijek. Živjeli. Anđelko, hvala vam lijepo na vašem današnjem javljanju. Svako dobro još jednom iz naših studija vam želimo. Sljedećem gledatelju se pridružujemo. Dobro mi došli. Dobro večer, gospodo. Tatjana, voljeni Vukovar. Slušam vas, dobro došli. Mišić, pa to je čovjek. To je čovjek koji je branio svoj dom, svoju republiku, RH. To je stvarno čovjek. A ova mržnja. Pa to su, nisi to ljudi. Za mene nisu. Što se tiče Jadranke Kosor, ona nikad ne bi bila da ne bilo Ivice Sanadera. Nikad. Niko je ne bi birao. Ne bi sigurno. Ona je uvijek govorila, kud Ivo, tamo ja. Ona lijepo hoda po Zagrebu, baš je briga, a Ivo svira klavir. Da, da. To je prava istina. Što to niko neće kaže? Ja se ne bojim. To je prava istina, gospodin Tatjana. Lako je tako živjeti. Uzela nam je harač. Jer ona uopće znala šta je harač. Pa to je krađa. To je turska riječ. Da, ja, gospodin Tatjana. Ona ne zna ni svoj materinski jezik koliko ja vidim. Hvala lijepo, gospođo Tatjana. Puno pozdrava. Puno pozdrava. Hvala vam puno. Hvala vam puno, dragi Vukovarac, što ste se i danas javili. Vi svi ostali, naravno, možete nam se pridružiti u našoj današnjoj emisiji. Nemojte zaboraviti SMS-ove. Ja prije no što zaboravim, naravno, još evo, moram se nadopuniti. Dakle, često se kroz medije čuje i ovdje i nas isto tako optužuje kako evo, ovdje smo samo iz jednog razloga, to je kako bi širili mržnju prema srpskom narodu. I u pravilu imamo jednu takvu etiketu kao televizija, kao posebice ova emisija.
U više navrata sam govorila o tome, izrazito odbacila svaku takvu tvrdnju, jer uopće ne stoji. O tome bi nekom drugom prigodom zapravo željela možda malo više i podrobnije govoriti. Ali znam da evo, velika većina vas je prepoznala zašto smo ovdje. Upravo zato kako bi štitili istinu. Štitili istinu o Domovinskom ratu, štitili istinu o hrvatskom branitelju. Dakle, godinama se već upravo nekako ovo vrijeme, kada nam je uistinu najteže, kada se govori o Vukovaru, osim žrtvama Vukovara, Škabrnje, ma o svakoj žrtvi Domovinskog rata, najučestalije su zapravo evo, sve te nekakve visoke i pojačane tenzije sa srpske strane. Dobivate hrpu takvih nekakvih poruka, provokacija na koje jednostavno morate odreagirati. Čovjek ste boli i onda se pita, evo, tamo osjetite možda, evo, kao nešto se normaliziralo, krenilo bi. Ne, nije upravo tako. I onda vam se to dogodi na nacionalnoj televiziji gdje imate voditelja koji na takav jedan datum pozove čovjeka hrvatskog branitelja, postavlja mu takva pitanja, pokušava iz njega izvući zaista nekakve zločeste, uistinu vrlo zločeste i antihrvatske i ne znam kako bi već nazvala rečenice, priče, zaista na jedno vrlo ružan i jedan perfidan način. I onda na cijelu tu priču imate dakle niz svega onoga što se događalo u produžetku, dakle od kojekakvih prijetnji do toga da se oglasio i Milorad Pupovac, čini mi se ne na tu temu, on se nije bavio Acom Stankovićem i Predragom Mišićem. Naime, Milorad Pupovac i Srpsko narodno vijeće iz Zagreba tražili su od gradskog ureda za upravu da poništi registraciju udruga HOS-a. Srpsko narodno vijeću smeta statut udruga HOS-a, odnosno članak u kojem se govori o pečatu i grbu HOS-a. U Zagrebu su registrirane tri udruge HOS-a, udruga dragovoljaca HOS-a Zagreba, športsko-rekreacijsko društvo dragovoljaca HOS-a i saveza udruga dragovoljaca HOS-a kao središnja organizacija svih udruga HOS-a iz Hrvatske. Za tri navedene udruge Srpsko narodno vijeće je uputio žalbu da se poništi rješenje o registraciji te da se brišu iz registra udruga grada Zagreba. Pupovcu i Srpskom narodnom vijeću smeta statut navedenih udruga, odnosno članak 6 statuta u kojem je definiran izgled grba i pečata udruge. Eto, još jedna porukica Milorada Pupovca. Vi ste na redu na 064-530-200. Bacam pogled na naše telefone. Slobodno nam se možete pridružiti. U ovom trenutku nema gužve, ali imamo gledatelja na vezi, a vi svi ostali javite nam se. Na sve moguće načine, evo, se pokušava naštetiti što hrvatskoj državi, što hrvatskim braniteljima i čemu to zapravo vodi. Čemu to vodi? Miru? Čemu? Na 064-530-200, halo, slušam vas, dobro mi došli. Nakon dugo vremena, Zdenko iz Darde. Zdenko, slušamo vas, dobro mi došli, pozdrav u Dardu. Dugo vremena se nisam javljao, ali ovo je tema koja je fenomenalna. Reću zašto. Slušam. U mojoj postrobi, nakon gospodina Predraga Mišića, ja to zovem jednog od heroja obrane Vukovara, ja sam imao u postrobi i gospodina Srbina Željka Kuzmanovića, koji je isto Srbin, koji je dragovoljac Domovinskog rata. A imali smo i legendu Đuru Roma iz Belog Manastira, koji je isto legenda Domovinskog rata, jer se odmah uključio u obranu Republike Hrvatske. Ali ja sad tvrdim, i uvijek sam tvrdio, nisu više toliko Srbi problem. Problem su naše izdajice. A upravo se, evo, sad sam čitao komentar gospođe Jadranke Kosor. Pa ona je komunjarska škola iz Titove Kumrovca. To su te škole koje nama prave problem. Zagreb je pun Titovih učenika. I tu je problem. Sudstvo, Vrhovni sud, Titova škola, Ustavni sud, Titova škola, jer pogledajte kako se biraju. Županijski sudovi, Titova škola, sjetite se priču. Ako stavi neko prst, da ne kažem gdje, to je rukovanje. Horvatinčić ubio dvoje. Prije rata ubio još dvoje. Oslobođen. Znači, nisu više toliko Srbi problem. Oni su za mene margina. Jer Srbe možemo riješiti. Ali oni koji podržavaju te Srbe, to je problem. A to su naši, što je rekao
pokojni Stjepan Radić. Idemo oko guske u maglu. Ta peta kolona, koja je najjača kolona, još uvijek je jaka posle 20 i ne znam koliko godina, 25-6 godina posle rata, ta peta kolona. A najgore što vlada, koja je vlada Republikom Hrvatskom, u svakoj vladi od Račana, Sanadera, Oreškovića, sada i Plenkovića, oni su ti koji podržavaju petu kolonu. Jer pa se sa priču, ako Hasanbegović ukine novac neprijatelju, a on skine Hasanbegovića, stavi Obuljenku koja daje novac neprijatelju. Pa to je znači, nije u pitanju više Srbi toliko, Srbi su margina, nego hrvatska vlada i vrh HDZ-a koji se mora očistiti od jugoslavenstva. A sad pogledajte, Jadranka Kosor, Rođena, Mesić, Josipović, sada ne nabrajam to, je to uvijek nabrajam. Znači, kad maknemo petu kolonu i izdajice u HDZ-u, izdajice koji su branili ovu Hrvatsku, stvarali, a polakomili su se za sitno, što je rekao, za Judine škude, pokojni moj predsjednik, Judine škude su izdali se, jedu i piju kod čermaka koji ih plaća, lopine, kod dečaka lopine. I da neka dobro, reći... malo samo kultivizirajte ovaj način izgovora kako vas ne bi isključila, slušam vas vrlo pozorno. Neću vrijeđati, ali kažem, kad izdajice shvate i pogledaju se u izro ugledalo i kažu ajmo za hrvatski narod, ajmo. I sve će biti u redu. Ali to moraju se pogledati u ugledalo. I još završio sam i još samo da na kraju da kažem. Čovjek koji skida pozdrav sa borbenog barjaka, mrtvom čovjeku koji je poginuo, to je neprijatelj Hrvatske. Neško imenova, svi ćete znati o kom se radi. I moj pozdrav je uvijek u ratu bio za dom spremni, iako nisam bio Kosovac, ali je pozdrav za dom spremni. I svi moji branitelji su u Osijeku pozdravljali za dom spremni. Tatjana, nakon dugo vremena morao sam se javiti. Neka ste se javili, Zdenko, hvala vam. Dobro, neću sada, poslije ćemo komentirati, gledatelji nas već čekaju. Slušam sljedećega. Halo, dobro mi došli, dobro vam večer. Dobro večer, pozdrav svima. Hvala vam. Pozdrav svima hrvatskim braniteljima i pozdrav ovaj gradu Vukovaru. Zovem iz Gornjih Bogićevaca. Isto ovaj, naši su, ovaj, mi smo utekli ovaj, iz ovog sela. Gledala sam emisiju Nedjeljom u 2. Ovo je sramota od gospodina što je napravio ovaj hrvatskom branitelju. Mm-hmm. Jasno, glasno. Njegov otac je isto pravoslavac. I samo me zanima gdje se njegov otac borio, gdje je on bio. To je moje jedino što imam reći. Mm-hmm. Jedino. I ovaj, jedino što još moram ovaj naglasiti, nek ne pljuje po ljudima koji su ovaj Hrvatsku branili. Mm-hmm. To je sve. I hvala vam lijepo što ste me primili ovaj u emisiju. Hvala i vama što ste se javili. Hvala. Ajde, drago mi je da ste uz demokraciju, ostanite vi i dalje uz nas. Da, ono što želimo istaknuti, dakle, nije nama važan Aleksandar Stanković kao voditelj novinar, nego upravo kao neko tko je taknuo u hrvatskog branitelja i tko je dirno u hrvatsku domovinu. Upravo zato zovem, je li dirno ono gdje nije trebao? Upravo to. Zbog hvala toga smo lijepo i ovdje. Hvala vam lijepa još jednom. Sljedeći gledatelj je već s nama. Vi svi ostali možete nam se pridružiti. Gužve nema. Draga Tatjana, lijepi pozdrav iz Vukovara. Hvala vam. Moram pohvaliti gospodina Mišića i svaka mu čast i poklon do zemlje. Uh-huh. A ove opće drugi nisu važni, ove, dostojni da im se ime spomene. A pogotovo ovo što ste pročitali na ćirilici. To je bilo za očekivati, ne? Uh-huh. A bilo je i isto i prosto od Ostoje Rankovića što kritizira našu predsjednicu kako je mogla reći jeli, da će toliko vode još Dunavom proći dok mi budemo prijatelji. Pa gdje on živi, za koga on radi?
Da, evo i to sam, ne znam jesam li to u jučerašnjoj emisiji spomenula, sad se već ne sjećam, ili na to sam mislila svakako, ali drago mi da ste to spomenuli, upravo i tu priču. Da, evo možemo reći ono što još što nas je oduševilo, supruga i mene je gospođa Tatjana iz Osijeka. Takve mlade mi trebamo. I podrška gospođi mnoge, Tatjani. Mnoge je. Hvala vam puno. Hvala vam puno. Pozdrav vama, vašem suprugu i naravno pozdrav Vukovara. Sljedećem gledatelju se pridružujemo odmah. A vi svi ostali možete na 064 530 200. Pridružite nam se. Imate tekst ovdje iza mene. Kolege su se potrudile pa su sve to lijepo preveli. Jer kažu, baš je nekako ružno vidjeti ćirilicu ovdje na ekranu. Slušam vas, tko je sada s nama? Halo? Čujemo li se? Halo, halo? Da. Čujemo se, u programu ste mi, dobrodošli. Hvala lijepa. Tko je s nama? Vlado iz Zagreba. Vlado, slušam vas. A čujte, gledam demokraciju već dugo vremena i velim da bi to trebalo sve pobrisati ove, znate, ne znam više kaj bi rekao, ovim danima. A naravno, čovjek se uzruja, kako ne? Kako ne? I nikome ne može uvjeriti da se neke stvari događaju baš slučajno u ovim vremenima. U petu, šestu, sedmu kolonu, ja sam od 90. godine krenuo u ratu. I sad sam u mirovini i kad to gledam, čovjek se uzruja. Dejan Pupovac može gospodariti Hrvatskom svaka čast. I našoj vladi i našoj predsjednici. Ništa drugo, hvala lijepa. Lako noć. Hvala i vama. Hvala i vama na vašem javljanju i komentaru. Bilo je sasvim dovoljno. Vrlo jasno što ste željeli reći. Sljedeći gledatelj će nam se vrlo brzo pridružiti. Ne, netko je odustao. Prema tome veze je potpuno slobodna na 064 530 200. Da, evo još malo prostora kako nikog ne bi zakinulo za koju minuticu. Možete nam se pridružiti i naravno nemojte zaboraviti na SMS-ove. Potrudit ću se pokušati evo, popratiti i sve ono što vi pišete. Da, danas nastavljamo, kao što smo rekli, sa pričom od jučer. Priča se sama po sebi proširila, nametnula ponovo. Želimo samo vas jedno pitati. Tko i na koje se načine pokušava ugroziti Hrvatsku, hrvatskog branitelja? Na koje načine nas se pokušavaju provocirati, omalovažiti domovinski rat, sve ono što se činilo u Hrvatsku? I kome to smeta istina u konačnici? Da, možda su postali upravo takvi jer mi sve više i više govorimo o toj istini hrvatskog naroda, govorimo o istini domovinskog rata, ne damo zapravo više nikom. I kad progovori nešto ružno, ovdje smo, evo, barem mi i ostatak nekih lokalnih televizija koji graknu na to zajedno s vama. Itekako to se skupa ima odjeka. Ne želimo šutjeti. Možda zato mnogima smetamo. Ne možda, nego smo sigurni. Jer nema više pognutih glava. Nećemo više šutke dopuštati neka čuda da se događaju u Hrvatskoj kao do sada. Jednostavno onako u jednoj tišini i po defaultu. E, više tako neće moći jer hrvatski narod zaslužuje istinu. I samo istinom ćemo doći do tog jednog svog smiraja. Imamo gledatelja na vezi, a vi svi ostali nam se svakako pridružite. Nema čekanja. Tko je sada s nama u programu? Halo. Halo. Dobro večer. Dobro vam večer, dobro došli. Alo, jel se čuje? Čujemo se u programu ste mi. Evo, zovem iz Posedarija. Pozdrav u Posedarije. Baš mi je drago. Slušam vas. E, također i vama. Ovako, najprije bi pozdravila onu ženu iz Požege što me neki dan pozdravljala. I jako mi je drago da sam nje upoznala. Morate malo utišati televizor. Teško nam je pratiti ono što govorite. Rijeka morate utišati. Rijeka se čuje, ja sam smanjila, ali se čuje. Idemo sad pokušati ponovno.
Ajmo pokušati ponovno. Evo, sad je puno bolje. I meni se tako čini. Mm-hmm. A evo, ovo bi komentirala bi ovoga Mišića. Nisam gledala, nažalost, tu emisiju, što mi je jako žao, nisam mogla, bila sam spriječena. Ali budući da gledam često puta gosta Nedljom u dva, Stanković valjda se već zna svaki pošteni Hrvat kojim putom kroči i čemu, komu služi u stvari. A puna podrška, pozdravi, sve što se najljepše poželiti može tom gospodinu Mišiću, neka mu Bog dragi bude u pomoći i svaka mu čast. Evo sad uzmimo da imamo Peđu Mišića i Peđu Matića, Srbina i Hrvata. E, pa mislim da svaki normalan Hrvat zna kod pripada i koga se u stvari voli. On je Srbin, ali ljubi Hrvatsku domovinu. Ovo je Hrvat, pa ne zna čiji je. I kome pripada. I što bi još rekla, vas bi silno puno pozdravila radi emisije. Hvala. I žao mi je što nisam u Vukovar išla jer sam u branju maslina. Ali drugu godinu, ako Bog da, jer vas želim susresti. Vjerojatno ste i ovu godinu bili, jel da? Jasno. E, baš mi je drago, ali drugu godinu neću izostaviti. Iako sam ja već bila 5-6 puta u koloni, ja kad vidim kolonu, luda sam da nisam dio toga, ali Bog dragi zna da sam opravdano. Dovoljno je, draga moja gospođo, i u molitvi biti. Točno, ja se tako i osjećam. Sigurna sam kako ste upravo taj dan tako i proveli uz branje maslina, ali da, smislima negdje ovdje k nama. To sam bila spriječena, a vas, eto, što sad reći? Biće prilike, upoznat ćemo se. Hvala ja vam lijepa što ste mi se javili. Na vas toplo po... Da. Hvala vam najljepša na pozdravima. Svako dobro i pozdrav veliki posjedar. I sljedećem gledatelju idemo u ovome trenutku. Halo. Slušam vas. Halo. Halo, dobro mi došli. Dobro večer. O, poznati glas sa druge strane. Jesam li u pravu? Halo, čujemo li se? Pa ne znam. Jel to znao gospodin Mišić? A, bit će da sam... Nije, ne, gospodin Mišić. Biće da sam negdje pogriješila, ali nema veze, drago ne, mi je vaš čuti. Nije gospodin Mišić, ali pozdravljam gospodina Mišića. I samo bih rekao gospodinu Stankoviću da onaj ne bi se trebao više pojavljivati uopće na Hrvatskoj televiziji. Mislim da ono što je navodio gospodina Mišića nije u redu i onaj koga stavlja da to vodi ne radi dobro našoj Hrvatskoj, a ova sva vriježanja od preka, ja mislim da gospodin Mišić ne želi preko ni jednom milimetra pred svojom stopom kao ni ja. Pozdrav gospodinu Strpinske ceste Ivanu i pozdrav Peđi Mišiću, vama svako dobro. Hvala vam najljepša. Na Nikolaškoj televiziji, Bog. Hvala vam lijepo što ste se javili da niko nikada od nas nije htio niti pedalj, šta pedalj, milimetar nečeg tuđeg, pa tako ni gospodin Mišić. Na 064-530-200 sljedeći gledatelj, a vi svi ostali nam se pridružite. Trenutno imamo slobodnih veza, pa prema tome nema duljih čekanja. Tko je s nama? Halo. Halo, dobro mi došli. Dobro večer, želim od Drniša. Pozdrav veliki u Drni, slušam vas. Evo ovako, ja ne znam gdje se ja pogriješio da se ja dava tolike glasove Jadranki Kosor. Zadnje vrijeme kad se dolazi na N1 i na druge televizije, to je nevjerojatno da ta gospođa toliko snage ima ogovarati, ajmo reći, branitelje i HDZ, gdje je dobila popularnost, gdje je dobila sve, non stop. Otkud nju je sad, zbog čega je ona iznila tu da čovjek ima 7500 kuna mirovinu? Otkud je ono političarke da to iznesi van u eter? Da li je to pokvarenost? Ja, mi smo imali zapravo tu jednu potrebu to vam pročitati i iznijeti upravo to. Stankovića komentirala, nije... Ali evo, osvrnula se na mirovinu Predraga Mišića. Da. Evo, hvala vam što ste se javili. Otkud je poziv?
Drniš. Aha, iz Drniša, da, pardon, rekli ste mi odmah, evo ja sam malo mislima odlutala. Lijepo ću vas pozdraviti, hvala što ste se javili u Demokraciju, budite i dalje uz nas. Pozdrav u Drniš još jednom. Idem odmah sljedećem gledatelju u ovome trenutku. Tko je sada s nama? Dobro večer. Dobro vam večer. Predrag Mišić na telefonu. Sad sam htjela reći, bolno rekao, ali ne smijem, opet ću negdje pogriješiti. Dobrodošli. Hvala vam Živ, zdrav, sve u redu. Ma je, da. Zastrašujuća poruka, mislim da je to pitanje policije, da li će oni reagirati ili ne. Uh-huh. Ja sam u Sremskoj Mitrovici bio zavezanih ruku, pa mi nisu mogli ništa, tako da za mene ova poruka, mislim da samo govori o onome ko je to pisao. Čak je neću ozbiljno ni shvatiti. Vidim da su se pobunili i probudili neki aveti iz prošlosti, ali budite uvjeđeni da ćemo ovaj puta znati reagirati drugačije. Neka pokušaju pa ćemo vidjeti. Što se tiče gospođe Jadranke Kosor, koja je bila nažalost ministrica mog ministarstva, ministarstva branitelja, njen komentar govori više od bilo kakvog drugog komentara. Ona je uzela nama 10% mirovine, ona je nama uzela harač, ona je došla bez izbora, bez volje birača HDZ-a na vlast, rekla je kud ide Ivo, tud ide i ona, pa se nadam da je vrijeme i da ode tamo gdje je otišao Ivo. I usput samo onaj stan koji je uzela jednoj nesretnoj obitelji, neka ga vrati. Moja je savješt čista, pitanje je za nju da li je njena savješt čista. A ovo što se tiče poruke, kažem, čak nemam potrebu ni komentirati. Jer kažem, jednom sam bio vezanih ruku tamo, pa eto tu sam. Nisu mi onda mogli ništa, pogotovo sad više ne bi dozvolio nikada me vežu. Mi smo imali potrebu, ili ti ja sam imala potrebu zapravo evo to pročitati i upoznati hrvatski narod. Dakle, kakva je poruka stigla danas tebi, mogu, evo, nadam se bez ikakve ljutnje, ono, na ti smo si već dugo pa možemo se tako i razgovarati. Nije ugodno sigurno zaprimiti nešto tako, ali moram priznati, evo, i sam si svjedok toga, dakle, u proteklo vrijeme, unazad par godina i upravo u ovo doba, dakle, kada se govori o Vukovaru, o Domovinskom ratu, o svim žrtvama, kada zaista tu ono iz petnih žila vrištimo i želimo svijetu poslati istinu, kako nas više ne bi lupali po glavi sa nekakvim građanskim ratom i ostalim budalaštinama kojima nas pokušavaju zatrovati. Upravo u to doba, evo, sve su češće zapravo ovakve izjave, ovakve provokacije, ovakva nekakva sitna napadanja. Nas istovremeno napadaju kako mi ovdje širimo mržnju, kako smo nekakva takva, jednostavno takva televizija, takva emisija. I to je ono što im smeta. Teško se zapravo nositi s tim, ali osjećaj kako je narodu više dosta te tišine i dosta slušanju i samo onoga što ih se filuje iz dana u dan, koji kakvim lažima, jer svjesni smo mi toga i te moći televizije. Dakle, nakon 5-6 dana kada vas neko nafile nekakvom informacijom, sedmi već itekako vjerujete u to. Imam osjećaj, naša misija je ovdje sada puno jača. Želimo progovoriti o toj istini i ne dati nikome da se to blati. I upravo se onda dogodi to, 19. neko je pokušavao, evo, tu nekakvu istinu iskreniti upravo na vama. Sva sreća, ili na tebi, sva sreća, dobra koncentracija i stvarno jedna pribranost. Onako, uspio si, evo, ne znam, kao gost rijetko sam negdje bila i taj jedan osjećaj da, evo, kada si s takvim voditeljem koji te pokušava na sve moguće načine isprovocirati, svaka čast na tome. Ne znam jesam li ti to jučer uspjela reći, ali zaista se trudio svim mogućim silama tebe oblatiti, oblatiti Domovinski rat, oblatiti hrvatskog branitelja, zaista onako poniziti. Ono što se događalo u nedjelju zaista je dno dna. Ništa drugo ne mogu se sjetiti ni reći. Znači, redom, rekao sam već, poruka kao takva normalno nije ugodno, pogotovo što će to pročitati moja djeca.
moja obitelj, moji prijatelji, ali kažem, ja ne bi, jednostavno ne bojim se ja toga, da se bojim ne bi radio to što bi radio. Gospodin Stanković je vjerovatno u svom planu, premda je to znači onako baš eto pokvarenjački, vjerovatno ima u svom planu i konceptu emisiju preokrenuti kao i do sad što je radio. Međutim, ja nemam problema s time, ja volim govoriti istinu i jednostavno vi meni možete postaviti bilo koje pitanje. U svakom momentu ću reći ono što mislim, ono što ne znam neću odgovoriti, ali mislim da jednostavno sve ovo vrijeme on nekako pokušavao sve svoje goste svesti da oni budu ispod njega. Ja jednostavno po pitanju Domovinskog rata, po pitanju branitelja, po pitanju Vukovara, ne daj Bože da bi prešutio ili da bi, ne znam, išao njemu na ruku. Ne zato što ja njega volim ili ne volim, nego za mene je Vukovar svetinja, za mene je Vukovar pijetet. Vukovar uništena moja mladost, u Vukovaru uništena mladost Hrvatske, u Vukovaru uništen cijeli grad. 19. ići tako podlo, mislim da jednostavno, ajde eto reću da nije bilo fair, ali eto to se njemu obija o glavu, ne meni. Ja ću i dalje pričati, pronositi istinu, a šta će on raditi u životu, zaista ne znam. Nije mi jasno. Ja kažem da mi 98. godine nismo napravili mirnu reintegraciju, pokazali veliko srce, znači oprostili smo. Bez obzira što neko kaže da im nismo oprostili, oprostili smo. Ljudi danas žive tu. Ne treba nikad svrstavati u koš. Zna se ko je zločinac, zna se ko je učinio zlodjelo. Ne treba nikada ljude svrstavati u isti koš. Ali na takav način, kad počnemo svi razmišljati, jednostavno imam osjećaj da će nam biti bolje. Ali šta sam htio reći, znači 98. da nije bilo mirne integracije, da je ovo bila, ne znam kako bi je nazvao, Srpska krajina ili bilo šta, znači moja noga ne bi kročila nikada tu. Tako da mi nije jasno kako neko veliko srpstvo ili ne znam šta bi, kako bi to uopće nazvao, kako mogu živjeti pod hrvatskom šahovnicom, kako mogu imati dokumente na hrvatskim pismu, kako mogu imati dokumentat na kojem je šahovnica, kako mogu imati dokumente gdje su sva obilježja Hrvatske, jednostavno ne mogu razumjeti. Ja ne bi mogao to, ja ne bi došao u Vukovar da je to bila Srpska krajina, da bi bila četiri, ne zato što ja mrzim ili ne volim, ja poštujem sve, volim svoje, ali kažem, želim probuditi onaj dio većine, vjerujem i želim vjerovati da je to većina ljudi koji jednostavno iz mnogih razloga se, evo i upravo zbog ovakvih poruka ili ne znam čega, jednostavno se boje, ne žele sebe i svoju obitelj izlagati takvim stvarima. Ali ja jednostavno, to je jače od mene, ja ne mogu šutiti, možda zato što sam tako prošao u životu, ali neću stati. A poruka ko poruka, Bože moj, mislim da i taj koji je napisao tu poruku kad je prespavao, da je on vidio stvari koliki on, ajde neću, bit ću pristojan. Kao i sve si rekao, hvala ti što si nam se javio emisiju. Evo, baš nam je bilo potrebno čuti te. Da, i hvala ti za ovu istinu. I kada si sve govorio što se sve događalo u Vukovaru i što je sve bilo jedno jedino, i jedna je ta istina. Jedna, pa jedina, samo je jedna. Hvala ti lijepa. Hvala vam. Peđa, čujemo se. Svako dobro, ostani nam uz demokraciju. Prati nas i dalje, redovito kao i do sada. Sljedeći gledatelj je već s nama na našoj telefonskoj vezi. Slušamo vas. Dobar večer. Dobran večer. Čujemo se. Evo, najprije pozdravljam vas i gospodina Mišića. Hvala vam lijepa. Drago mi da je bio na televiziji. Drago mi je da je gospodin Stanković upravo njega zvao. Ja baš ne mislim da on njega provocirao sa ovim riječima, je li to bio građanski rat ili ne. On je znao odgovor, nego baš htio, ja mislim da je on htio da nek svi vide šta on misli. Prema tome, ja baš nadijelim to mišljenje. Bila sam oduševljena i bilo mi je drago tajming koji je uzeo. I mi svi, evo, moj sin je branitelj. Mi smo gledali emisiju i on je bio oduševljen. I mnogo sam ljudi čula koji su bili baš oduševljeni što je
gospodin Stanković pozvao njega u ovo vrijeme i ja ne mislim da je to bila baš provokacija. Znate, on je znao odgovor. Prema tome, tija nek čuju sve, nek čuju druga strana, šta je pravo. Evo, veliki pozdrav, hvala vam lijepa, Bog vas blagoslavio i svako dobro. Hvala i vama, hvala i vama na vašem javljanju u demokraciju. Idemo napraviti kratak predah, brzo se vraćamo u demokraciju. Posjetite novo otvoreni salon namještaja Interijeri Salopek. Najveći izbor kuhinja, stolova, stolica, spavaćih i dječjih soba, dnevnih boravaka kao i ostalog namještaja za opremanje vašeg doma po najpovoljnijim cijenama. Na 064-530-200 nastavljam našu današnju emisiju. Telefoni su potpuno otvoreni, slobodni. Ukoliko nam se želite javiti, pridružiti u našoj današnjoj emisiji s vašim komentarima, možete to učiniti već sada. Trenutno nema dolaznih poziva, dakle potpuno su veze slobodne, pa prema tome možete se pridružiti. Nemojte zaboraviti ni SMS poruke. Ja ponekad evo zaboravim na njih jer je to nešto što smo tek onako uveli u našu emisiju nakon dugo, dugo vremena, pa evo još se nešto ne mogu naviknuti na to, ali sigurno sam evo kako vi sve redovito pratite. Za koji trenutak imat ćemo i gledatelja na vezi, a vi svi ostali, kao što rekoh, na moj znak možete se javiti tada. Zasigurno nema puno čekanja. Tko je sada s nama, vrlo brzo ćemo saznati u još jednoj demokraciji. I danas pričamo zapravo o jednoj velikoj nepravdi, o tome na koje se sve načine provocira hrvatski narod i na koje se sve načine pokušava umanjiti vrijednost hrvatskog čovjeka, hrvatskog branitelja i domovinskog rata. Hoće li to uspjeti provokatorima? Ne, neće, jer im nećemo to dopustiti. Na 064-530-200, tko je sada s nama, dobro mi došli. Osijek, Dragun. O, gospodin Dragun, dugo se već nismo čuli. Slušam vas. Da, ovako. Dakle, vas osobno pozdravljam. Hvala vam. Kao i sve branitelje Domovinskog rata. A posebnu zahvalnost izražavam roditeljima čiji su sinovi i djeca poginuli u obrani naše domovine. U vezi jučerašnje emisije, znate, Stanković je sada razotkrio svoje pravo lice. On je jedan, dakle, petokolonaš koji Hrvatskoj ne želi dobro, nego je želi gurnuti sada u građanski rat, na kome on inzistira, i njegov pokušaj prepariranja gospodina Mišića, upirući se iz petnih žila da u Hrvatskoj nije bio domovinski rat, nego da je bio, dakle, građanski rat, je za svaku osudu. Dakle, jedan takav intelektualac i dakle, glavni promotor Hrvatske televizije svake nedjelje u 14 sati, da sebi uzme za pravo da jednog takvog plemenitog čovjeka kao što je gospodin Mišić, kao Srbin koji je ustao u obranu svoje domovine Hrvatske, lomi i nagovara ga da on potvrdi da nije bilo domovinskog rata, nego da je u Hrvatskoj bio građanski rat. Je za svaku osudu. No, pored toga, mene posebno još, dakle, čudi, zapravo i ne čudi me, nego jedan dobar dio gledatelja jučerašnje televizije koji je ustao protiv vas kao voditelja, dakle, ove emisije, vrijeđajući vas i govoreći da je Stanković za vas doktor,
novinarstva i da vi od njega samo možete nešto naučiti. Ma vi nemate šta od njega naučiti. Nemate šta od njega naučiti. On je jedna moralna gnjida. A gledajte, kad je on kao voditelj na televiziji mogao tako nastupiti i lomiti hrvatskog branitelja da govori protiv svoje savjesti i svojih postupaka zbog toga što je uzeo oružje u ruke i branio svoju hrvatsku domovinu i Hrvata i Srbe. Dakle, gospodinu Peđi svaka čast. I on zaslužuje jedan od najvećih odlikovanja Hrvatske zbog toga što se je tako odupro i što nije dopustio Stankoviću da svoju ideologiju provede u djelo. Svaka vam čast i hvala vam na vođenju ove emisije. Ona je razotkrila mnoge one koji Hrvatskoj ne žele dobro, nego je žele u propast uvesti. Svaka čast svim poštenim Srbima koji isto osjećaju kao što osjeća i gospodin Peđa hrvatsku domovinu. Oni kažu, pa vi i ovoga, dakle jednog od najvećih umova čovječanstva 20. stoljeća, ne cijenite ni Nikolu Teslu. Idu toliko daleko i toliko nisko. A Nikola Tesla je rekao, ja se ponosim, ja sam rođeni Srbin, ali se ponosim svojom hrvatskom domovinom. Dakle, on hrvatsku domovinu nikad nije zanijekao, niti je bilo što poduzeo protiv nje, nego je poduzeo sve ono što je može pomoći. Sram ga bilo. Gospodin Dragun, hvala vam lijepa na današnjem javljanju. Svako dobro vam želim. Budite nam i dalje uz nas, uz našu veliku vinkovačku obitelj. Pa nek pati koga smeta. Na 064 530 200 sljedećem gledatelju se pridružujemo u ovome trenutku. Halo, čujemo li se? Dobro večer, pozdrav za kulice Karlica. O, dobro vam večer, dobro mi došli. Ej, hvala lijepo. Pa evo, gospođo Tatjana, mislim da je gospodin Mišić hrabar čovjek i trebamo dati podršku, ne treba ga braniti, nego dati podršku. Nemo svima onima koji su Italu se borili i nju su sačuvali i dalje je provodio djelo. Taj gospodin, čini mi se, i veliki humanitarac organizirao neke humanitarne akcije, što čovjek čini celovito. Znači, ide tamo i nekada je teško branio svoje domove, no vama se uključio nakon toga i uključio razne aktivnosti koje su nam blagostav te iste domove. Isto tako nam treba hrabih ljudi danas posebno da su zatakljeno medijima. Kada čovjek malo gleda neke medije, vidi kako je na dijelu manipulacija, gotovo u Domovinskom ratu, manipulacija izmišljotine, ponižavanje, prekrajanje povijesti. I zato se radi svjesno i najme da se ljudima, nekak, pogotovo neupućenima, ispere mozak. Zato svaka vaša emisija na vašoj televiziji, koja je lokalna, ali ima širi odjek, vjerujte da ima širi odjek, tako da je to bitno. Širiti istinu. Znate, za to treba hrabri ljudi. Vi spratite hrabri ljudi. Znate, malo je i hrabrih novinara, urednika koji se usude tako govoriti bezbrižno, ali odlučno uz istinu i uz pravednost. To je jako bitno. Znate, to se prepozna. To vam je svjetlo u mraku. To je nada u bezbrižju. To je istina gdje je vlada laž. To je ono što se ponose hrabri ljudi poput vas, poput gospoda Mišića za svoje strane i na svoje strane i mnogi divni hrabri ljudi. Njih malo nalazimo političarima, nažalost, koji su dok raznih osobnih interesa se boje ili koje kakve drugi razloga. Znači, vama čestitam na vašoj emisiji. Pratio sam sve ove dane, uglavnom, kad bi se ulo javiti u sobi, ali sam pratio, barem dijelom.
i ovoga, svaka vam čast, pustite dare, treba donositi svjetlo, jer vjerujte, ne može tamo pojeti svjetlo. Vi se jedno maše svjetlo, makar malo svjetlo, lokalno, ali vidi se, vidit će se i globalno. Hvala vama još jedan put vašim suradnicima i svim čitavim grupama vinkovačke obitelji. Pozdrav i svaka dobra. Hvala i vama. Evo, hvala i vama. Dobro je čuti ovakve riječi. Zahvaljujem na tome. I hvala u ime svih onih koje ste pozdravili ovim putem. Budite i dalje uz demokraciju. Sljedeći gledatelj je s nama. Vi ste vi ostali telefone u ruke. Gužve nema u ovome trenutku. Slušam vas. Dobar dan. Dobar dan. Pa, mene nije jasno zašto jednostavno u tolke sve te godine Stankoviću, zašto njemu niko ne da otkaz? Mislim, njegova emisija, ja mislim, nakon poljoprivredne emisije i TV kalendara, najduža na HRT-u po dužini trajanja. Mm-hmm. Pa HDZ pa ima, koliko je već godina bio na vlasti dok su išle njegove emisije, nikad mu nisu dali otkaz. Nije ovo prvi put da je on, svi mi to dobro znamo. On ima jako, jako puno puta kada je trebao dobiti otkaz. Ali naravno, nikomu neće dati otkaz zbog njegove nacionalnosti. Čak ne bih rekao zbog nacionalnosti, nego zbog onog što ljevičari naši šire. Nije on Srbe, on je nekakav Jugoslaveni. To je ona jedna najgora varijanta. Mislim, on je već par puta zvao u svoju emisiju Igora Mandića. I takve ljude. To čovjeku treba dati otkaz, ali naravno, nikomu neće dati otkaz jer se boje. Jer se boje što će se dogoditi poslije. Jer vidite da je recimo Latinica, ja vam garantiram da Latinica ne bi bila ukinuta da je Denes Latin Srbin. Uh-huh. Stvarno ne bi. Ona ne bi bila ukinuta. Jer znaju šta će se dogoditi. Biće revolucija. Jel se oglasio premijer? Naravno da nije. Jel se oglasio ministar branitelja? Naravno da nije. Zašto se te ljudi ne oglašuju? Mislim, pa kad je Milanović, kad su oni došli na vlast, a Račan, koliko su smijenili urednika? 40 i nešto. Ovi ne mogu dati jednom voditelju koji 19 godina radi tu emisiju. Čovjek se jako lijepo tu zacementirao. Radit ću to cijeli život i jedan put jedno po jedan sat malo ću sprovocirati, dobiti 20.000 mjesečno savršeno. To mogu i ja, mislim. E, to je strašno. Ali ja ne bi bio ja da ne velim to jednu stvar koja me užasno smeta. Znate, Jadranka Kosor je nešto najgore što se moglo dogoditi HDZ-u. To je takva šamarčina. Ali ta Jadranka Kosor je bila braniteljska heroina. Ona je plakala. Nju su svi obožavali. To ne smemo zaboraviti. Ona je obožavala te branitelje. Ona je plakala. I sad kako se ponaša. Ali branitelji su voljeli nju. Tako da i s jedne i s druge strane ima licemirja. Ona je puno uzela braniteljima, ali je dala braniteljima. Oni su nju jako dizali u nebesa kad je bila predsjednica vlade, nego prije. Jako su dizali u nebesa. I sad jedan put ona ne valja. Naravno da ne valja. Ljudi se mijenjaju, pogotovo ko ona. Ja se sjećam kad je ona dolazila u Hrvatsku uživo. Šta su njoj radili? Nju su ismijavali. Ta žena kod svih tih ljudi danas dolazi, više ne, ali je ukinuta ta emisija, ona najnormalnije razgovara i sa Zrinkom Vrabec i sa ovom Majom Sever. One si razgovaraju kod su prijateljice, a radile su u nju budalo da to nije bilo normalno. Tako da ja jednostavno ne mogu više vjerovati u ovoj državi kako se ljudi mijenjaju. Ne? Ali opet ponavljam, ajmo vidjeti da je HDZ na vlasti. Šta se čeka? Daj otkaz. Kaj? Zašto ne bi dobio otkaz? Zbog čega? Pa ne radi to dva dana, radi to 19 godina. Ne? Tako da mislim da, vrlo je to jako lako riješiti, samo da je možda druga nacionalnost. Jel, samo još ovo da velim. Jedan put se pričalo da Hloverka Novak Srzić njemu misli dati otkaz. Drugi dan je Branko Mić u Novom listu napisao da Hloverka Novak Srzić hoće dati Aleksandru Stankoviću otkaz ili je Srbin. Drugi dan. Mm-hmm. E, u tom je problem. Hvala Bog. Hvala vama. Ajde, zahvaljujem na ovom vašem javljanju. Drago mi vas je uvijek čuti kad nam se javite u demokraciju. Neka to bude i češće na 064-530-200. Nema gužve, prema tome možete nam se javiti u našu današnju demokraciju. Nastavit ćemo naravno sa ovom pričom. Slušam vrlo skoro gledatelja koji je sada s nama. Halo, čujemo li se? Dobra večer. Dobra vam večer.
pozdravljam vas iz nas srca. I mi ali, vas. Ali ću vam reći jedno. Sad ste slušali ovoga druga, a zaboravite, nemojte me prekidati što sam tako rekao. Ne zaboravite. Neću vas radi toga prekinuti. Znate vi zašto ja prekinem? Dobro, u redu. A reću vam o čemu se radi. Ja sam otac poginulog branitelja. I bio sam nekoliko, četiri puta sam bio na roditeljskim skupovima i kad je dolazila ta drugarica Jadranka Kosor. Molio sam je da neke stvari koje ona mogla učiniti. Nije učinila. Na kraju krajeva jednom sam bio zadnji put u Trogiru kad je bio Matić. Zamolio ga. Čovjek me fino primio. Ja sam kasnije preko tog ministarstva odradio onaj posao. Znate u čemu se radi. Ja sam dobio stan, ali 18 godina se čekao da ja imam pravu na taj. Ona nije repo mrzila. I ja jedno vam kažem, meni od nje mrze osobe nije bilo u to vrijeme. Ali opet bio sam prisiljen da je molim. Ova je hvali, onda je isto koji i ona. Ona nije nigdje izabrana, nego samo postavljanja. To je isto kao u komunizmu kad su postavljali. Morali ste malo pažljivije slušati što je gospodin prethodni govorio u demokraciji. Pazite, u redu, morate mi zamjeriti, ali... Ma ne mogu ja vama zamjeriti, znate kakva je ljubav između nas dvoje. Samo uvijek, naravno, moramo prekinuti kad onako dođe baš kritično. Hvala vam puno što ste se javili i danas u emisiju. Ostanite i dalje uz nas jer sljedeći gledatelj je već ovdje koji će također komentirati našu današnju temu i ove događaje. Slušam vas. Dobro večer, Tanja. O, dobro vam večer, Vili, svako dobro. Dobro želim. I tebi, ajde, ako hoćeš tako, ne? Malo sam se ono, nisam vas dugo čula, evo, to moram priznati, pa obveze, sam se iznenadila. Je, malo su obveze, malo su druge sve varijante koje čovjek jednostavno mora posložiti, pa ne stignemo se jednostavno čuti, ali gdje god možemo, pratimo se i stalo sam uz vas, tako ne samo ja, nego i moja supruga bitno, i tako to dalje. To se ne morate bojati, to je od sada pa zapisano do vijeke vjekova, ne? Služam evo. Tako, Tanja, ništa, samo sam htio malo komentirati ovo tu vezano za Predraga Mišića. Ne, mislim, ja sam toliko oduševljen sa tim čovjekom da vam ne mogu reći da stvarno ljudi moraju shvatiti da u Hrvatskoj postoje i takvi ljudi sa kojima mi, da ih imamo u Saboru, mogli bi napraviti čuda i čudesa. Jednostavno, nažalost, ne dozvoljavaju im da dođu do vlasti i da i oni participiraju u tome da za ovu Hrvatsku mogu dati negdje ne samo ovako preko televizije, preko ovakvih medija kao što je vaša. I evo sad, hvala Bogu, kod Stankovića je on polučio takvu pobjedu i tako je pomeo Stankovića da je to nešto nevjerojatno. Ne? A to ja sam nisam niti sumljao, poznajući Predraga kroz medije, nažalost, a ne ovako osobno. A bit će prilike. Da. Ja sam vas na koncu kraja i na neki način inkomodirao i molio broj, ako ikako je moguće. Jako rado bi čuo gospodina Mišića i uživo, ako to njega ne smeta, i da stvarno sa njime osobno porazgovaram, jer to čovjek jednostavno puni energijom i pogotovo kad zna što je prošao, pogotovo koju kalvariju je prošao, što mu je se desilo u životu i tako. Bilo bi lijepo sa njime porazgovarati i dati mu još više motiva da dalje nastavi ovako kako je nastavio. Ne? Stvarno svaka mu čast, evo, kapa do poda, klanja mu se, ne, i želim mu svako dobro, a pogotovo zato jer sam ja djed pa znam što to znači, a i on će uskoro postati djet, pa je neka djecu odgaja kao što je odgajao i svoju, odnosno, pardon, unučat, ne, kao što je odgajao i djecu isto, ne. Svaka vam čast, vama znate, svako dobro. Znate što u poruka vam stoji, ne, i lijepo vas je vidjeti ovako nasmiješenu, kao i uvijek, ne, i na koncu kraja heroina kao što ste i bila. Ako postoji mogućnost da s Predragom stupim u kontakt, bilo bi
mi jako drago. Evo, svako dobro, evo, želim da i dalje se čujemo i da se vidimo. To je velika moja želja, a nadam se da ćemo to uspjeti ostvariti, da i ponovimo neke stvari koje su bile itekako dobre. Ne? Svako dobro vama, a znate svima ostalima, ne? A i pozdrav svim našim dragima. Vini, hvala vam puno. Pozdrav poštovane supruzi Ini, svako dobro. Baš mi je drago što ste se javili. I sigurna sam kako Predrag neće imati ništa protiv stupiti sama u kontakt, da pače. Sljedeći gledatelj je već s nama. Dobro večer. Dobro vam večer, dobrodošli. Želim vam lijepi pozdrav, zovem vas iz Vukovara. Hvala vam. Želim pozdraviti sve hrvatske branitelje, pogotovo roditelje i djecu koja su ostala bez svojih najmilijih. Želim vam se ujedno zahvaliti na vašoj emisiji što otvarate oči mnogima koji ili ne vidi ili ne žele vidjeti. Međutim, ja bih htio nešto reći drugo. Slušam vas. Predrag Mišić je uličje poštenja malog čovjeka koji je bio spreman dati sve za svoju domovinu. Ali on je nešto rekao u Nedjeljom u dva što nitko do sada nije niti smio, niti se usudio, ne znam iz kojih razloga. A on je rekao sljedeće. Zakon o jednakosti. Svi smo mi jednaki. I naveo je primjer kako su neki jednaki od drugih. Mm-hmm. Čak se u emisiji na neki način vrijeđala i njegova nacionalna i vjerska pripadnost. On kao čovjek je uvrijeđen. Svi koji misle slično kao on, svi su povrijeđeni. Zašto nitko od naših pametnih koji vode našu državu do sada nisu oglasili? Gdje je ta njihova pamet? Svi su puni pameti, visoko obrazovni. Jedan čovjek koji nije imao za ekskurziju napravi tako nešto. I ne znam, ne daj Bože da budemo u blizini, a da tom čovjeku netko želi napraviti zlo, neće biti dobro. Ja ovom prilikom poručujem, ima nas još živi. I dokle god smo živi, neka zapamti političari, neće ni njihova svijeća do vijeka gorjeti. Ako ne uzmu u obzir vrijeđanje hrvatskog branitelja i heroja, funkcija brzo ode, a život se nastavlja. Najgore je živjeti kad te niko ne pozdravi. Što Fred Matić ne dođe u Vukovar? Zašto ne dođe među ljude? Peđa smije doći svagdje. Svagdje ga ljudi pozdravljaju. Di je Matić? Di su ostali? A plus toga, ni Matić ne zna šta je. Mi iz Vukovara znamo ko je Matić, komu je familija i kako je došao tamo. Tako i koga je mobilizirao i sve ostalo. Sve se zna. A Predragu Mišiću, Peđi, skidam kapu do crne zemlje zato što je imao hrabrost reći da Srbi nemaju duplo pravo. Svaka mu čast. Hvala vam lijepo, emisija vam je super. Narodu treba otvoriti oči, a vi ste jedini između sitnih ovih naših malih televizija koji narodu otvaraju oči. Narod je sklon zaboravljanju. Evo, hvala vam najviše. E kada dođe Medo kod njegove kuće, onda se sjete svi. Hvala vam puno na javljanju. Lijepi pozdrav u Vukovar. Pažljivo smo vas slušali cijelo vrijeme. Javite nam se opet. Sljedeći gledatelj je već s nama. Čujemo li se? Čujemo. Tko je s nama? Čujemo. Draga Tatjana, vani Vinkovačkom televiziji, sve najbolje, jer ste čisti i pravi domoljubi Hrvati.
tisuću pozdrava gospodinu Mišiću na domoljublju. Ja ću biti sritan kad ne vidim na hrvatskoj televiziji Stankovića i Pupovca. To mi je velika želja, jer gasim televiziju kad budu oni na televiziji. Bog i Hrvati, Torcida i Hajduk. Znate li ko je to govorio? Pa ne. Ante. Ante iz Splita. E. Pa nisam odmah mogla prepoznati. Ante, drugi put morate utišati vaš TV, jer vas ovdje jako slabo čujem. Mogli ste me opomenuti. Ja dobro, nisam vas htjela prekidati u vašem govoru, zbog toga evo, slabo sam vas čula pa nisam odmah prepoznala. U svakom slučaju, Ante, lijepo vas pozdravljam. Naravno, veliki pozdrav u Split svima koji nas gledaju. A na 064-530-200. Slobodne su veze u ovome trenutku, možete nam se javiti, vremena imamo još dovoljno. Evo, upravo sam to provjerila u ovim trenucima. Da, možete nam se javiti, nastaviti se na ovu cijelu našu priču. Ono što nas zabrinjava na neki način je, evo, na koje sve načine se pokušava provocirati hrvatski narod. Istovremeno nas se ovdje optužuje kako širimo mržnju, ne znam kako smo agresivni i slično nešto, ne znam. Ma ne bi to uopće željela progovarati. S druge strane, evo onako, upijaju sve što im se servira putem nekih drugih medija i vjeruju samo u laži. Mi ovdje želimo govoriti samo istinu. Na sve moguće načine ćemo se zaista potruditi da ta istina, jer istina je jedna jedina, i da ona dođe kod vas. I da zaista, evo, svi, kada je hrvatski branitelj i kada je domovinski rat u pitanju, tu dvojbi nema. Moramo razmišljati i misliti jednako svi. Ali očito to ni u ovome trenutku, ni 26 godina nakon te velike vukovarske tragedije, ne samo vukovarske, i Škabrnje, ma općenito, zaista ne želim ni na koji način umanjiti bilo koju žrtvu. Ali to je jedna jedina istina o domovinskom ratu. Ono što mene boli osobno, vjerujem i veliku većinu vas, što i dan danas mnogi lutaju u nekakvim svim razmišljanjima i vjeruju nekim drugim medijima. Na 064-530-200 telefon je otvoren i gledatelj je već s nama. Dobro, vi svi večer. Ostali možete se pridružiti. Dobro vam večer. Dobro večer, Ivan iz Splita. Ivan, evo nama Splita opet, dobro mi došli. Ivan, Hrvatska je ovdje, poštovanje. Slušamo vas, dobro mi došli. Pozdravljam sve hrvatske brante, ma gdje bili. Pozdravljam posebno gospodina Mišića kojega sam upoznao ima nekoliko godina. I ovo je naša nada. Svaka mu čast ide za pritisak kojemu se vjerojatno bio nije nadao, ali svaka mu čast. Mislim da je Mišić poveo protiv Stankovića 2-0, odnosno 3-0. 3-0 je za Mišića već. Drugo, Hrvatska, naša zemlja je draga svima. Koja sreća da imamo više Mišića. Otvorena. S ljudima s široka srca. A vas, voditeljice, posebno pozdravljam. Vi ste Hrvatska ruža. Hvala vam. Hvala vam. Dođite nam u naš Split, dođite, mi vas čekamo široka srca. Voljela bi to, zaista bi voljela, ali... A što se tiče onog gospodina iz Mitrovice, može i on doći u slobodnu Hrvatsku. Mi ćemo mu dokazati da smo mi Hrvati pravi. Dosta je bilo diktature, 50 godina smo bili pod tuđim čizmom i nema te sile koja Kroaciju može slomiti.
Nema više druga Tita. To Teta. Sam htjela čuti od vas. Hvala vam puno. Nema više druga Tita. Naša zemlja će biti vječno, mi smo u Europi bili i ostali. Hvala vam najljepša na ovom javljenju. Veliki, veliki pozdrav u Split. Zahvaljujem što ste se i danas javili. Mi ćemo brzo do sljedećeg gledatelja. Vremena imamo još dovoljno, prema tome još nam se možete pridružiti. Nemojte zaboraviti na SMS poruke. Tko je sada s nama? Vrlo ćemo brzo saznati u još jednoj demokraciji. Na 064 530 200. Danas smo evo započeli... Gdje smo jučer nastavili nekako logično priču u kojoj je glavni akter Predrag Mišić kao jedan veliki pozitivac. I zaista ta priča je možda donijela upravo ono što reče ovaj gospodin. Ma, nismo mi baš o tome sada mislili pričati ovim danima. Ali jučer nam je Milan naš rekao da Stanković je imao svoju priliku. Zaista imao jednu dobru priliku onako konačno to prevaliti preko jezika i konačno evo izreći neke lijepe misli i neku zaista dobru i pozitivnu priču pružiti narodu kao voditelj, kao novinar na nacionalnoj televiziji. Uistinu imao nikad bolju valjda priliku, nikad bolju. Nekako sam računala zapravo s tim kako to može krenuti u jednom dobrom smjeru, jer sam razmišljala da u redu je. Na 19. studenoga je pozvao Predraga Mišića. Ok, to zaista može biti jedna dobra priča. Stanković imao priliku, nikad bolju. Napravio to što je napravio. Slušam sljedećeg gledatelja. Dobar dan, pozdrav iz Zagreba. Pozdrav, lijepi u Zagreb, tko je s nama? Tonči je iz Zagreba. E, Tonči, dobro mi došli, slušam vas. Pa, moja je, ja bih jedan aspekt rekao toga vezano uz tu emisiju. Kad je završila emisija, onda sam doma komentirao unutar svoje obitelji, sad će se vidjeti tko je kakav. Reakcije na emisiju će pokazati tko je kakav. Očekujuća je reakcija i Srbije. To je potpuno jasno jer nismo niti mogli, nažalost, očekivati neku drugu. Međutim, reakcije iz Hrvatske, pojedinih, visokih, nižih, srednjih, malih je takva kakva je. I ovo je izvrsna prilika da se kroz sito i rešeto i u ovoj prilici vidi tko je kakav. To je jedan segment ove priče. Drugi segment ove čitave priče bi posebno zahvalio vama na ovoj emisiji. Posebno bi zahvalio na vama na ovoj emisiji jer ova emisija potiče državotvorstvo. Ova emisija ne potiče etnički pripadnost, nego državotvorstvo. Meni je dosta više tih ja sam ovaj, ja sam ona i tako dalje, a zapravo je kao čovjek gnjida. Ne, ti nisi dobar zato što si Hrvat, nego si dobar zato jer si dobar čovjek. A Hrvat i tvoje državotvorstvo tebe podiže na razinu kvalitete. E ovdje imamo čovjeka koji je po nacionalnosti i po vjeroispovijesti drugo, ali je državotvorni Hrvat i čini sve i učinio je do sada sve i čini sve i učinio je i u toj emisiji ono što čovjeka čini radosnim i veselim, što mu daje nadu za budućnost, ne gledajući na etničku pripadnost, već na državotvornu misao. Mi kao ljudi moramo biti državotvorni, a političari moraju biti državnici. Mi smo do sada imali samo tri državnika. Nažalost, ovo kad ću reći, znam da će biti reakcija. Prvi državnik u hrvatskoj politici je bio dr. Franjo Tuđman, jer je 90. do 95. godine je stavio interes države, interes hrvatskog naroda ispred interesa stranke, pojedinca i tako dalje, bez obzira što su činjene neke pogreške. Od 90. do 95. godine znam da će ovo izazvati veliku reakciju. Državotvoran je bio i gospodin Račan. Zašto? Zato jer je imao moć, imao je odmazdu, imao je sve. Međutim, je ipak sjeo za stol sa gospodinom Tuđmanom i pokušao napraviti. Nažalost, Račan je kompromitirao sebe iza 2000. godine kad je preuzeo vlast. I sada imamo tu sreću za mene, imamo sreću zato jer imamo državotvorca Plenkovića.
Plenkovića, koji nije nakon sitnih čarki sa Mostom odmah potrčao, idemo na izbore da uhvatimo 3-4 mjesta više, nego je krenuo u interesu Hrvatske raditi promjene, raditi na stvaranju jednog novog bila u ovoj državi. Da li će uspjeti? Mislim da neće, jer ima previše opstrukcije i previše politikanstva. I posebno bi iskoristio jednu ovu priliku. Imao sam čast u 52 mjeseca ratnog svog staža, prošavši manje više sva ratišta u Hrvatskoj, imao sam čast da među 2-3 najbolja kolege moje je bio, neću mu reći ime jer ne bih htio njegovo ime spominjati jer nisam se s njime to dogovorio, je Srbin rođen u Beogradu, koji se 56. godine doselio u Hrvatsku, u Zagreb, koji je kao dragovoljac u 6. mjesecu 1991. godine se javio u zbor Narodne garde i čitavo vrijeme rata boravio u toj vojsci, doživljava udarce i od strane Srba, ali nažalost i od strane Hrvata, jer su ga gledali kao Srbina, a nisu ga gledali kao čovjeka koji je, sad ću se nadovezati na svoju misao, je državotvoran pa je branio svoju, iako mu to nije bila zavičaj gdje je rođen, ali je to shvatio kao svoju domovinu. I ponovo i gospodinu Mišiću i ovome mome gospodinu ponovo zahvaljujem, jer su zaslužili svako poštivanje, jer mi smo se borili samo protiv jedne strane, a oni su se borili za svoj status i u Hrvatskoj, na hrvatskoj strani, a i borili su se protiv druge strane, što nije bilo lako. Moramo biti svjesni da im nije bilo lako. Prema tome, iskoristio sam ovu priliku, puno vam hvala što ste mi dali tu priliku i nadam se da ću ponovo moći barem nešto ovakvoga, ovu jednu emociju iz sebe prenijeti. I točno se, Tonči moj, osjetilo kako ste to sad se onako izvalili iz sebe i hvala vam na tome. Evo, bio nam je ovo Tonči iz Zagreba. Svako dobro još jednom i javite nam se češće. Podijelite to sa svim našim gledateljima, sa svima nama. Sljedeći gledatelj je već ovdje, čeka nas, a vi svi ostali možete nam se još pridružiti. Vremena još imamo, ne previše, ali možemo još pokoji komentar čuti, sigurna sam. Tko je sad s nama u programu? Halo, čujemo li se? Dobro večer. Dobro vam večer, dobrodošli. Zovem Slavonskog Broda. Pozdrav u Slavonski Brod. Da, nisam gledala Nedjeljom u dva, navečer sam kratko vidjela reprizu i čovjek je govorio skroz normalno, mislim, kao jedan hrvatski građanin, je li ono, koji je jedan čovjek koji živi u Hrvatskoj, mislim, koji ima svoju zemlju. Neko ko nekom napiše da je gnjida, mislim, ono, i mislim, to ne bi komentirala uopće, je li. Mislim, tako da ne vidim razloga kako neko može uputiti riječ gnjida koga ne poznaje, je li. A što se tiče gospođe Kosor, činjenica da je odzao 10% mirovine, je li tako? Činjenica da je onima koji su prisilno 2005. i 2006. morali ići u mirovinu, koji su radili pri gardi, je li? Ja imam jednog tako u kući. Koji je otišao sa 2,5, sa 37 godina radnog staža, sa 2,5 tisuća kuna mirovine otišao je, jeli, sa 2,5 tisuća kuna otišao u mirovinu, sa 37 godina radnog staža, bio je branitelj od prvog dana, 10% mu je 250 tisuća kuna. To je Jadranki Kosor valjda ručak, a njemu je jako puno. Je li tako? Drugo, nisu nama problem Srbi, niti šta imamo više s njima pričati, jeli. Problem su naše HVIDRA i naše ministarstvo. Jer kad tražite pomoć od njih, nećete dobiti pomoć. Ne tražite pomoć konkretno, nego da posjetite bolesnog branitelja koji se bori za život i da nazovete tajnicu ministarstva i da ju molite samo psihološki da ode na Rebro da pomogne branitelju, neko iz ministarstva, ona će vas otkačiti. Ali nemam pravo, ja se žalim. Evo, došli smo do samog kraja emisije. Nastavit ćemo sa ovom pričom koju ste započeli. Da, dotaknuli ste se nekih problema o kojima smo, evo, i mi ovdje govorili i svi gledatelji koji su se javili na ovakve i slične probleme na koje su nalazili. Zaista mi vjerujemo kroz i ovaj novi zakon
o braniteljima kako do takvih situacija više neće dolaziti. Naravno, uvijek je moguće da se dogodi tu i tamo nešto slično, ali nastojat ćemo sve takve informacije prikupljati i na sve moguće načine zapravo spriječiti da do toga dolazi. Jer hrvatski branitelj mora biti svetinja hrvatskome narodu. I hrvatski branitelj mora biti ispred svih. Dragi moji, hvala vam za još jednu demokraciju. Danas ste mi bili uistinu za svaku pohvalu. Komentari zaista dobri. Onako da, to kad ne razmišljate puno onome što ćete reći, nego jednostavno to onako samo po sebi iziđe iz vas, to je ono nešto najvrijednije. Hvala vam za još jedno druženje. Vidimo se mi sutra ponovno od 17 sati sa nekom novom temom. Ima tu dosta toga čega se još nismo uspjeli dotaknuti, ali više o tome sutra. Ostanite uz program Vinkovačke plave. Svako dobro. Ostanite mi u zdravlju i sreći. Laka vam noć.